mačka. Svirao sam klavir i čekao nevolju. Nevolja je bila moj posao. Ja sam privatni detektiv. Glazba mi je hobi. Nasmiješeni Ed, želite vidjeti? Tko je nasmiješeni Ed? E, to je zato što ne znaš ko je nasmiješeni Ed. 18 milijuna Amerikanaca zna tko je nasmiješeni Ed. Bio je to Ed Sullivan, najveća televizijska zvijezda. Pitam se zašto su ga nazvali nasmiješeni Ed. Okrenuo se i iznenadio sam se za svih svojih 9 života. Smiješio se i bio je sretan. E, to je zato što si iznenađen. A ovakav sam zapravo ja. Smješkam se i smijem. Vidi sad ovo. Gledao sam, bilo je fantastično. Zamrzli su ga na dobra 2 sata. 10 minute prije nastupa izveđen je u kocki leda i odnešeno traga iza zavjesa. Led je maknut. Zavijese se digoše i na sceni se našao Ed Sullivan, sav smrznut. Dame i gospodo, večeras ćete vidjeti doista veliki šou. Veliki šou! Ed, zbilje si bio sjajan. A što ću ti ja? Htio bi da mi budeš tjelohranitelj. A što je s Juniorom? On me napušta, jer je prije 3 dana netko u njega ispalio 7 metaka, 7! I zabio mu veliki nož u leđa, zbilja velik! No, on je tako jak da mu treba 3 dana da umre. Mislim da je sada taj trenutak. Prošlo je tjedan dana, bila je nedjelja navečer i nesmiješeni Ed se ponovo počeo smrzavati. Da li se znamo od nekud? Daj, briši! Sigurna sam da se znamo. Nisam znao da netko može tako ljubiti. Nisam mogao disati. Krv mi se zaustavila. Osjećao sam kako padam u nesvijest. Kad sam došao k sebi, hladnjak je bio otvoren, nasmiješenog Eda nije bilo, a trag vode od leda vodio je iz studija preko cijelog grada do propalog noćnog kluba koji se zvao Sloppy Louise. Recite, kad započinje predstava? Zašto? Jer ja glumim u predstavi. Onda jesu li svi sretni? Da vidimo! Našao sam se u situaciji da u lice gledam najružnijeg čovjeka koji je ikad živio, Sloppy Louie. A odmah iza njega bio je najhladniji čovjek na svijetu. Dvije su stvari koje prezirem, a to su porez i privatni detektivi. Tebe ću eliminirati. Od uvijek sam loše ciljao. Pogledao sam u Luja. Dojmao se sretnim i mirnim. No nešto nije bilo u redu. Zašto mu je bio potreban nasmiješeni Ed? Komadići su se počeli slagati u cjelinu. Luj je dobio zadatak isporučiti ga EOU, konkurentskoj televiziji. Netko tamo ga je žarko želio. Uđite, uđite! Aha, dolazi ledeni čovjek! A, sad je nasmiješeni Ed samo moj! Godinama ni jedna TV kuća nije mogla konkurirati šou Eda Solventa. Njegova je gledanost bivala sve većom, a moja je sve više padala i padala. Bio je posve poludio. Borba za gledanost otjerala ga je u ludilo. No večeras nasmiješeni Ed nastupa za IOU! Baš šteta što ti nećeš to vidjeti. Daviteljica sedi. Davila me je polako, ali sigurno. Novoga puta sam pao u nesvijest smijući se. Znao sam da im neće uspjeti ova fora, jer u 5 do 8 će Eda odnijeti iza kulise televizije IOU i započet će proces odleživanja. IOU TV predstavlja!
i podići će se zavjesa kako bi se Ed Solvent našao pod reflektorom. I počet će se topiti, jer to uopće nije bio Ed, već voštana lutka koju sam podmetnuo umjesto pravog Eda Solventa, a njega sam sakrio u hladnjak iza kulisa TV kuće PDQ. Dame i gospodo, večeras vam nudimo zbilja velik show, velik show! Kao što sam rekao, ja sam privatni detektiv. Glazba mi je samo hobi.